Janja jedno od mjesta koja su ponos po rezultatima povratka Bošnjaka u svoje domove na područje Republike Srpske u maju, ali i avgustu bila je na udaru velikih poplava. Ali Bošnjaci u Janji, mada im je ovogodišnja ljetina skoro u potpunosti uništena, a vode još plave ulice i mezarja, što je najveća rana u srcu svih mještana, kažu da će sve izdržati. Muke jesu i teške i goleme, no Janja ovakva kakva jeste je naučila na mnoge nedaće, pa evo i od Allaha ovo što dolazi, mi to prebrodimo iz razloga što smo vrijedan i pošten narod. Mislim da je to jedino mjesto koje se vratilo bez ičije pomoći, bez ičije inicijative. Naravno tu prije svega nas je vratila naša plodna zemlja i naša rijeka Drina koja nam, evo kako, donosi dobro, tako i loše stvari. Glavni imam Omer Efendija Camić i predsjednik Medžlisa Ahmed Gruhonjić bili su prijatno iznenađeni posjetom predsjednika džematskog odbora iz Iverdona Sejdalije Mešića. On im je uručio pomoć od 3830 maraka koju će usmjeriti u fond za stipendiranje djece bošnjaških povratnika u Janju. To je i potvrda one iskonske poruke da se uvijek trebamo natjecati u dobru i dobročinstvu. I evo danas smo imali priliku osvjedočenja također tog ajeta gdje su braća iz džemata Iverdon skupili i poslali pomoć ovdje u Janji, a koja će biti usmjerena za školovanje djece iz nastradalih porodica u toku poplava koji se desilo u maju 2014. godine. I mislim da je to pravi put da se pomogne ovom narodu, da se olakša školovanje djece koja će sutra, ako Bog da, biti na usluzi muslimanima, povratnicima Janje i ne samo Janje, nego cijele Bosne i Hercegovine. U Janji još od prvih dana povratka djeluje fond za stipendiranje povratničke djece, posebno učenika koji nastavljaju obrazovanje u medresi. Mi danas, zahvaljujući fondu za stipendiranje učenika koji egzistira pri Medžlisu Islamske zajednice Janja, možemo se pohvaliti da imamo između ostalog i prvake u Bosni i Hercegovini u učenju Kur'ana i ne samo u Bosni i Hercegovini nego i evropskog prvaka u učenju Kur'ana. A on se zove? On se zove Godušević Suad. Ove godine je završio medresu, do nove godine planiramo da će završiti hifz ako Bog da, a nakon toga ga šaljemo na studiju. Poruka koju im je iz džemata Iverdon prenio Sejdalija Mešić domaćine je posebno obradovala. Naime, donacija u Janju došla je od bošnjaške djece iz ovog grada u Švicarskoj, koja su većinom iz Podrinja i što je još značajnije, djeca iz Iverdona odrekla su se ekskurzije da bi pomogla svojim vršnjacima u Janji. To je vijest koja nas zaista raduje i da je došla baš od djece, a to što su djeca odradila da se baš usmjerava njihovim vršnjacima koji će, ako Bog da, valjati ovome narodu, valjati ovoj državi i nadam se da će imati priliku, ako Bog da, i da se upoznaju. Odlazimo iz Janje dok se vode Janje i Drine još nisu povukle sa ulica i mezarja, ali u duši bogatiji za još jednu potvrdu solidarnosti naših ljudi iz dijaspore sa obiteljima koje su mnogo izgubile u katastrofalnim poplavama. Sa predstavnicima džemata Iverdon u Janji je bio vaš Salih Brkić.